Dobar dan, želim, spoštovane gledalke in cijenjeni gledalci. Lepo pozdravljeni. Na vašo željo bomo obiskali Radio Mir Međugorje, najboljši radio. Želim, da se udobno namestite. Vsak trenutek bo tudi z nami glavni urednik Radio Mir Međugorje, gospa Sanja Pihar. Hvala nisu si Marija, dragi slušatelji, prijatelji Radija Mir Međugorje u Sloveniji i bilo gdje. Danas je sa nama izvršni urednik gospa Sanja Pihar. Drago mi je da ste sa nama i dobrodošli. Hvala lijepa, još bolje vas našla. Evo ja upućujem svim vašim gledateljima iskrene pozdrave iz Međugorja. Molim bi vas lijepo da se našim gledalcima emisije Pod poti pute po Hrvatsko ukratko predstavite. Pa evo, već ste kazali, moje ime je Sanja Pehar, rođena sam u Mostaru, ali sam zbog rata još kao dijete preselila se u Međugorje kod bake i djeda. Ljubav prema radiju rodila se još davno u gimnazijskim danima kada sam počela raditi na radiopostaji Mir Međugorje. Na sveučilištu u Mostaru, na Filozofskom fakultetu, završila sam hrvatski jezik i književnost. Još od 1998. radim na radiopostaji Mir Međugorje, a od početka ove godine sam izvršna urednica. A kako da vjerujemo Boga, šta bi vi nama kazali? To je pitanje koje se vrlo često postavlja i svakom čovjeku.
Da, pitanje koje se često postavlja, što kazati? Pa evo, vjerovati nekome, mislim da tome teži svaki čovjek. Uistinu je lijepo kada se čovjek se osjeća sretno, sigurno, kada zna da može nekome vjerovati. I svaki čovjek, rekla bih, to nosi u sebi. Znamo, većina znanstvenika mislila je, vjerovala je da postoji netko ili nešto što je stvorilo ovaj svijet, da on nije nastao tek tako. A mi kršćani znamo da je Bog taj koji sve pokreće i koji jest. I veliki je dar što imamo Boga kojim se možemo obratiti u teškim trenucima, onda kada smo nesretni, zabrinuti, tužni, kada nas muče brige ovoga svijeta, ali isto tako Boga Isusa, blaženu Djevicu Mariju, ne smijemo zaboraviti u našem životu kada sve ide dobro, kada smo sretni, zadovoljni, uspješni. Još nešto bih kazala vezano uz ovo pitanje. Mi vjerujemo svi u uskrsnuće mrtvih. Uskrsnuće je i temelj naše vjere. I samo po uskrsnuću naš život koji je prolazen ovdje na zemlji ima smisao. Prije predstavljamo Radio Mir Međugorje, bih vas zamolio, što je nalog izvršnog urednika na radio postaji Mir? Pa izvršni urednik radio postaje Mir Međugorje vodi brigu oko svakodnevnog programa. Bitno je dakle da sve štima, da je sve onako kako je predviđeno, iako nekada nažalost nije tako. Zajedno s kolegama novinarima, urednicima redakcija sastajem se svakoga jutra. Odlučujemo što ćemo raditi toga dana, što su nam prioriteti za sljedeće dane. Također se osvrćemo na ono što smo odradili protekloga dana, što je bilo dobro, što loše, što treba ispraviti. A tu je da kako onda i shema našega programa, uređivačka politika radija koju radim zajedno sa urednicima pojedinih redakcija i ravnateljem naše radio postaje. Brojni su tu i sastanci, i razgovori sa slušateljima koji nas također znaju često pozivati. Molim vas da nam predstavite program Radio Mir Međugorje. Pa radio postaja, evo čula sam, Mir Međugorje, dobro je slušana u Sloveniji, što me jako veseli. Mi smo počeli djelovati 25. studenoga 1997. godine. Dakle, evo, nedavno smo obilježili i naš 12. rođendan. U početku se htjelo prenositi molitveni program iz župne crkve za lokalno stanovništvo koje nije bilo mogućnosti doći u Međugorje, doći ovdje u župnu crkvu. Potrebe su bile velike, tako da se jako brzo glas iz Međugorja htio čuti i dalje. Danas imamo 14 odašiljača, čujemo se u cijeloj Bosni i Hercegovini, u gotovo cijeloj Hrvatskoj. Putem satelita možete nas pratiti u Europi, Sjevernoj Africi, Bliskom Istoku, Australiji, Novom Zelandu te Sjevernoj i Južnoj Americi. Program iz našega studija emitiramo 24 sata dnevno. Središte je onaj molitveni program iz župne crkve, dakle prijenos krunice i svete mise, a četvrtkom prenosimo i pobožnost klanjanja Isusu u presvetom oltarskom sakramentu. Tu su i brojne kratke poticajne korisne rubrike duhovnog sadržaja. Tri puta dnevno imamo vijesti iz našega studija, imamo dobru suradnju i s ostalim radiopostajama katoličkog karaktera. Tako svakoga dana prenosimo vijesti iz života crkve Hrvatskog katoličkog radija, a ne smijemo zaboraviti i dnevnik Radio Vatikana. Središte je, evo kako sam već kazala, taj molitveni program, ali tu su i ostali sadržaji, od zdravlja, kulture, obiteljskih tema, zabave, glazbe, duhovne, zabavne, domaće, strane. Svatko ovdje može pronaći nešto za sebe. Središte je, kako sam kazala, molitveni program, ali tu su i ovi ostali sadržaji, neke sam već i spomenula. Dobra glazba, pa nas rado slušaju ne samo vjernici, katolici, nego nam se znaju u program javiti i pravoslavni muslimani, te slušatelji drugih vjeroispovijesti. Zašto je Radio Mir Međugorje tako blizu slušalcem? A ja bih najprije doprineo pozdrave slovenskih gledalca Radio Mir Međugorje, koji je vaš putem kabelskog sustava, mislim, jedna od jedinih zemlja koja može da
ulazi u svak stan, u svaku porodicu. I lijepo je isto da se odzovete na mome pozivu, uzimamo poziv naših gledalca, da odgovorite i da vas, ne samo da vas čuje, da vas vide preko slike. Evo, meni je drago što je naša radio postaja tako slušana u Sloveniji, što glas iz Međugorja, što ono što nam Gospa poručuje dolazi i do vas. Evo, želim ja pozdraviti sada još jedan put sve slovenske hodočasnike koji su jako brojni u Međugorju. Pitali ste zašto smo tako blizu slušateljima. Pa jedan naš džingl kaže, mi smo radio koji ima dušu. Slušatelji su to prepoznali, oni kažu da je to uistinu tako. U programu Radio Postaje Mir Međugorje svatko može pronaći nešto za sebe. Mnogi nas slušaju po bolnicama, sami u svojim domovima bolesni i onda je njima naš radio utjeha, a naročito kada u 5 sati popodne sada zimi započinje molitva krunice, to je u njihovim obiteljima glavno. Ne propušta se dakle molitva krunice i slavljenje svete mise. Ono što je naša misao vodilja jest slušatelje ne samo informirati, nego ih i formirati. Trudimo se svakoga dana biti korisni, edukativni, zanimljivi. Ponavljam, opet tu je vjerski program i sve ovo što mi nudimo slušatelji su prepoznali i to cijene. I rekla bih da smo možda zato tako blizu i zato nas rado slušaju, vole doći kod nas, vidjeti odakle to dolazi glas koji oni slušaju putem radio valova. Brojni su posjeti naših slušatelja koji dođu, žele nas upoznati, onda posebno za blagdane dolaze nam sa darovima i lijepim kolačima. Ja bih iskoristio tole priliku pa bih vas pitao kako postati dopiratelj Radio Mir Međugorje. Da, evo, kod nas postoji taj sustav podupiratelja Radio Postaje Mir Međugorje. To je jedna velika radijska obitelj koja broji nekoliko tisuća slušatelja koji nas svojim molitvama, ali i novčanim prilozima žele podupirati u našem radu. Radio koji se čuje u Bosni i Hercegovini, Hrvatskom, putem satelita u cijelom svijetu, uistinu je velik projekt, zahtjeva puno truda, dobre volje, angažmana, ali naravno i novčanih sredstava bez kojih se danas, nažalost, ne može. Tako svatko od koji nas želi podržati u našem radu može postati član podupiratelj naše radio postaje. Svakoga dana u 16.30 u našem programu ide kutak za podupiratelje. To je emisija u kojoj se družimo s našim članovima podupirateljima i onima koji to tek žele postati. Tako se možete javiti u tu emisiju, postati našim podupirateljem, ali isto tako tijekom dana mi smo uvijek na radiju, možete nazvati naše kontakt telefone i mi ćemo vas rado upisati u naš sustav podupiratelja. Članovi podupiratelji godišnje daju 40 konvertibilnih maraka, to je otprilike 20 eura, to je njihova članarina kojom podupiru rad Radio Postaje Mir Međugorje. Ali svakako nas jako veseli kada čujemo da ljudima mnogo značimo i da smo svakodnevno u njihovim molitvama. I molitvama također možete biti podupiratelji naše radio postaje. Mi svake četvrte nedjelje u mjesecu ovdje u Župnoj crkvi Svetoga Jakova u Međugorju slavimo svetu misu za sve podupiratelje naše radio postaje. A više o svemu, o sustavu podupiratelja može se pronaći i na našoj internet stranici www.medjugorje.hr. Kako vi vidite Međugorje i Gospine poruke nama u današnje vrijeme? Međugorje je, rekla bih, veliki dar čovječanstvu i današnjem svijetu. Evo već 28 godina Gospa je s nama. Pa zar itko može ostati ravnodušan na to? U mnogim porukama Gospa kaže da je ovo vrijeme milosti i da iskoristimo ovo vrijeme. Ma naravno da je ovo vrijeme milosti kada Gospa, znamo, još uvijek svakoga dana dolazi s neba nama, običnim malenim ljudima na zemlju. Gospa je brižna, strpljiva, majka je koja nas sve ljubi i sve nas želi približiti svome sinu, a našem spasitelju Isusu Kristu. I zato svi moramo biti sretni i zahvalni. Gospod od nas ne traži ništa novo, niti nešto nemoguće. Poziva nas na obraćanje, molitvu, post, pokoru, ispovjed.
Prije 28 godina, kada se Gospa ukazala, rekla je da je ona kraljica mira. Poruka koju je uputila bila je mir, mir, mir. Mir mora zavladati između Boga i čovjeka, a između ljudi. Nekima tada nije bilo jasno zašto Gospa poziva na mir. Živjeli smo dobro, rekli bismo. Bio je komunizam, ali država je funkcionirala nekako. Ljudi su imali posao, radili su. A Gospa uporno govori o miru. I onda 10 godina na 10. obljetnicu Gospinih ukazanja započeo je rat i postalo je jasno zašto je Gospa govorila mir. Međugorje treba doživjeti. Uistinu, svi koji ovdje dođu osjete nešto posebno. Zato evo i ja želim pozvati vaše slušatelje, vaše gledatelje, neka dođu u Međugorje, na festival mladih, seminar svećenika, na doček nove godine. Ovdje je zaista prekrasno, posebno ljeti za festival mladih, kada vidimo tolike mlade na suncu ispred vanjskog oltara. Svi vjerno, pobožno sudjeluju u molitvenom programu, svi slušaju predavanja, svi su oduševljeni i niko se ne žali na uvjete, nitko se ne žali na vrućinu, zna biti i preko 40 stupnjeva. Ali oni od jutra do večeri strpljivo sudjeluju u tome programu. Znamo da je Međugorje ispovjedaonica svijeta. I to je isto jedan od bitnih čimbenika Međugorja. Ovdje su mnogi doživjeli svoje obraćanje, ovdje su započeli novi život. Mnogi svjedoče kako su se i nakon desetljeća života s teretom grijeha ovdje ispovjedili. A prekrasno je bilo i ljetos uistinu ovdje u Međugorju na festivalu mladih, kada je više od 600 svećenika tijekom 7-dnevnog susreta ispovjedalo više od 50.000 mladih. Zato evo poziv svima, dođite u Međugorje i iskusite ga. Hvala lijepo. Koji intervju sa hodočasnikom bi nam kazali da bi se i naši gledalci nešto i naučili možda? Pa evo, sada mi je zaista teško izdvojiti jedan od razgovora, bilo ih je ovih godina zaista mnogo. Svakodnevno možemo kazati, ljudi dolaze kod nas na radio, žele podijeliti svoje iskustvo Međugorja. Tako je bilo tu mladića koji su dolaskom u Međugorje odlučili otići u svećenike. Ljetos, sjećam se, ugostila sam jednoga mladića iz Engleske, koji je nakon teške prometne nesreće dobio epileptične napade i njegovo stanje je bilo jako kritično. No svećenik, župnik u njegovoj župi, došao je u Međugorje moliti za njega. Dječak je u to vrijeme ispred svoje kuće žarko molio i ozdravio je. Također se sjećam i djevojke iz Italije koja je na brdu ukazanja prohodala. Ali isto tako želim istaknuti duhovna ozdravljenja. Njih je nebrojeno i to je uistinu nešto posebno u životu ljudi. Kada oni ovdje upoznaju Boga, kada shvate gdje su griješili, kada odluče nanovo započeti život s Bogom, to je uistinu nešto prekrasno. Što je to da za vas, moji gledalci emisije Poti, izabrali da ste moj gost? Ja vas nisam poznao, ali naši gledalci, vjerojatni slušalci Radio Mir Međugorje vas bolje poznao nego ja. To mi da, je drago. Da, meni je drago da je radio postaja Mir Međugorje slušana u Sloveniji, da do vas dopire glas iz Međugorja. Mi ćemo se i dalje truditi biti vam dobro društvo, širiti Gospine poruke i prenositi vam sve ono što se događa u Međugorju. Šta bi na kraju emisije kazali, uzimamo položili na srce našim gledalcima emisije Poti? Pa evo, bliži nam se Božić, to je najradosniji blagdan za sve nas. Bog je na zemlju došao kao maleno dijete. I mi bismo se evo trebali truditi biti maleni, otvorena i čista srca kao što su to djeca. I onda će Bog moći djelovati i preko nas. Onda će se Božji plan ispuniti na zemlji. Evo, još bih nešto kazala, već 28 godina Gospa nam se ukazuje u Međugorju i na kraju svake poruke kaže: draga djeco, hvala vam što ste se odazvali mome pozivu. Pa i mi njoj zahvalimo na svim ovim godinama s koje nas brižno i majčinski vodi. I srce se bi vam zahvalio da ste progovorili za naše gledalce emisije Poti u Sloveniji Hrvatski.
Sve dobro želim vama i vašim saradnikom na Radiju Međugorje. Hvala lijepo vama na pozivu, želimo vam svako dobro i neka vas prati zagovor naše nebeske majke, kraljice mira, i kad možete, dođite u Međugorje. Vas, dragi gledalci, pa lijepo pozdrav iz Međugorja sa starim katoličkim pozdravom Pan Isus i Marija. Oče naš na nebesima što jesi, neka je tvoje sveto ime sveto, kraljevstvo tvoje nek dođe, nek se desi, sve po tvojoj voli nek jede to, na zemlji kao i na nebu što je, svagdašnji kruh nam naši danas daj, dugove naše koji nam se vraje, otpusti nama, učini kraj. Kao što i mi otpuštamo njih, dužnicima svim svojim, oslobodi redom od brojnih napasti na svih, uzlo nas nikad nikako ne vodi, nego nas rijeka.